U tjeskobi svojoj već mišljah, odbačen sam od pogleda tvoga, a ti si čuo glas mog zaziva dok sam tebi vapio. Psalam 31. 23. redak. Bog čuje molitvu obeshrabrenih. Nemoj se obeshrabriti što je tvoje srce grešno. Svaka smetnja, svaki unutarnji neprijatelj samo povećava tvoju potrebu za Kristom, koji je došao da ti oduzme kameno srce i daruje ti srce od mesa. Ezekijel 11. poglavlje 19. redak. Traži od njega da ti daruje posebno milosrđe da pobjediš svoje slabosti. Traži pomoć od Spasitelja da žrtvuješ sve svoje kumire i da se odrekneš svih svojih omiljenih grijeha. Gledaj očima vjere Isusa gdje stoji pred očevim prijestoljem i šireći svoje probodene ruke moli milost za tebe. Vjeruj da iz ruku svojeg dragog Spasitelja primaš silu koja ti je potrebna. Prvo odupiranje utjecaju duha priprema put drugom odupiranju. Na taj način srce odrveni, a savjest otupi. S druge strane, svako odupiranje kušnji čini sljedeće odupiranje lakšim. Svako samoodricanje čini novo samoodricanje lakšim. Jedna pobjeda priprema put drugoj. Svako odupiranje kušnji, svako samoodricanje, svaka pobjeda nad grijehom sjeme je koje se sije za vječni život. Bog raširenih ruku čeka izgubljenog sina, spreman da ga primi. Pođite k njemu, priznajte mu svoje grijehe i neuspjehe i molite ga da vas ojača za nove napore. On vas nikada neće razočarati i nikada neće zloupotrijebiti vaše povjerenje. Na vas će doći nevolje. Kroz njih Gospodin odstranjuje grubosti iz vašeg karaktera. Ne gunđajte, jer nezadovoljstvom samo povećavate svoje nevolje. Slavite Boga dragovoljnom pokornošću, podnosite teškoće sa strpljivošću. Božji mir i blagoslov želim svima u novom danu.